Ova je subota bila rezervirana za još jednu školu kuglanja u G-Bowlingu. Kugla na G-Bowling mjesto je najbolje zabave i rekreacije u gradu za najmlađe posjetitelje od 10 do 15 godina, redovno organizira besplatnu školu kuglanja na vrhunskim stazama uz kugle za kuglanje koje su prilagođene djeci. Djecu, male buduće kuglače u besplatnoj školi kuglanja očekuju profesionalni treneri, besplatne cipele za kuglanje i naravno puno zabave. Zabavno je, volim kuglat, bila sam na dva rođendana na svom i prijateljičinom i dva puta u školi kuglanja. Je li teško? Ne, lagano je kad znaš korake. I što je najvažnije u kuglanju dobro savladati? Da nogu trebam uhvatiti ravnotežu i nogu staviti iza lijeve. Volim kuglat, zato sam došla. Je li teško? Pa ne. Što je važno znati da ode ona kugla tamo i da sruši što više čunjeva? A moraš jako ravno staviti ruku da ne ode u krivo. Kao što znate, sniženja su u centru i sada polako dosežu svoj vrhunac koji ide do čak 70% popusta. Najbolji shopping je naravno onaj s popustima. Svi smo se već prebacili na ljetni mood pa sve postaje polako ležernije i zabavnije. Obožavamo lagane materijale koji su ugodni na koži u vrećim ljetnim danima, sladoled i sandale. Visoke temperature i lagana odjeća zovu na obnovu garderobe, a sada je idealno vrijeme za potražiti savršenu majicu, hlače ili nešto drugo što će vam obilježiti ovu ljetnu sezonu. A ako možete kupovati i pritom još i sudjelovati u nagradnoj igri, ne može bolje. Ljetna nagradna igra, avantura za cijelu obitelj, i dalje vrijedi u Porta Novi. Sudjelovati je zaista lako, a svojim sudjelovanjem možete osvojiti jednu od tri fantastične nagrade. U ovoj nagradnoj igri možete osvojiti prvu nagradu, putovanje u Gardaland za 4 osobe s uključenom ulaznicom, prijevozom, smještajem, osiguranjem i stručnim pratiteljem. Drugu nagradu, 2000 kuna za shopping u Porta Novi, ili pak treću nagradu, 1000 kuna za shopping u Porta Novi. Za sudjelovanje je dovoljno na infopultu predočiti račun, uzeti kupon i ispuniti ga. Detaljnija pravila možete potražiti na www.portanova.hr. Ne propustite ovu priliku, igrajte se s nama i upustite se u avanturu sa svojom obitelji.